Spletke i prevare, 3. epizoda. Bog Urs. Bog Jakobe. Pa donio sam ti pismo od Marka. Da, pismo od Marka. Kako je to pismo? Pa ljubavno. Moram brzo povjeći. Ursula! Jao, Ursula! Jao, Ursula, jao, Ursula, jao, Ursula! Jao, tvoja rana! Jao, jao, dati umjetno disanje, moram ti dati umjetno disanje. Marko, smrdi ti! Sreća da si oživjela, sva sreća da si oživjela. Pa Marko, i mrtav čovjek bi od tvog zadaha oživi. Jebe mu, nisam ispucao dovoljno metaka, Ursula nije umrla. 4. Morat ću naći bolje rješenje. Jer ja sam zli Jakob.